Znaš ono kad nešto uradiš prvi put, probiješ led, bam, i osjetiš neograničenu radost? E pa zamisli da komuniciraš sa svima neograničeno. Predstavljamo ti nove Total pakete uz koje po prvi put dobijaš neograničene pozive i poruke ka svim mrežama u Crnoj Gori, još više interneta i dodatne gigabajte za omiljene aplikacije. Sve to već od 18,99 € mjesečno. Totalno dobro. Telenor. Zamisli sve.